Lijepi pozdrav svima. U ovom videu pojasnit ćemo kakav je to nemoguć sustav, a kakav neodređen. Pa krenimo od njihovih definicija. Nemoguć sustav je sustav kojeg je nemoguće riješiti, kao što i sam njegov naziv kaže, to je sustav koji nema rješenje. U tom slučaju ne postoji uređeni par brojeva koji bi zadovoljio taj sustav. Za razliku od njega, neodređen sustav je sustav čije rješenje nije jednoznačno određeno, ali ono postoji. Dakle, sam naziv neodređen vam kaže da on nema određeno rješenje, međutim ne kaže da on uopće nema rješenje. Znači, on ima rješenje, ali nije točno određeno, to jest nije točno jedno rješenje, već ih ima više. Nije jednoznačno određeno. U tom slučaju postoji beskonačno mnogo uređenih parova koji zadovoljavaju taj sustav, to jest postoji beskonačno mnogo rješenja. Međutim, to ne znači da su svi uređeni parovi rješenje tog sustava. Dakle, rješenja ima beskonačno mnogo, ali to ne znači da su svi mogući parovi rješenje tog sustava. E sad, većina sustava koje mi radimo s učenicima u školi ne spadaju niti u nemoguće, niti u neodređene sustave. Naime, kad učimo metodu substitucije ili metodu suprotnih koeficijenata, onda rješavamo sustave koji imaju točno jedno rješenje. I ti sustavi, znači, nisu niti nemogući, niti neodređeni. Oni niti nemaju neki svoj poseban naziv. A u ovom videu ćemo se upoznati evo sa nemogućim i neodređenim sustavom. Pa evo da na samom početku videa prikažem sadržaj videa, pa možete onda preći na onaj dio koji vas zanima. Dakle, prvo ću pojasniti taj nemoguć sustav. Pokazat ću nekoliko primjera takvih sustava da vidite kako oni uopće izgledaju. Zatim ćemo jedan takav primjer riješiti metodom substitucije da vidite kako to onda izgleda, to jest do čega se dođe i po čemu se onda prepozna da se radi o nemogućem sustavu. Nakon toga ćemo opet jedan takav sustav riješiti i metodom suprotnih koeficijenata da vidite kako to izgleda, a onda još i grafičkom metodom. Nakon toga ćemo isto to napraviti za neodređene sustave, znači pokazat ću nekoliko primjera takvih sustava te riješiti neke od njih metodom substitucije, metodom suprotnih koeficijenata i grafičkom metodom. Pa krenimo sad na nemoguć sustav. Pa kao što smo već rekli, nemoguć sustav je sustav kojeg je nemoguće riješiti, to jest koji nema rješenje. U tom slučaju ne postoji uređeni par brojeva koji bi zadovoljio taj sustav. Na primjer, pa evo pod A, jedan takav sustav je x plus y jednako je 6 i druga jednadžba glasi x plus y jednako je 8. Za ovaj sustav se zapravo odmah vidi da je nemoguć, to jest da ne postoji njegovo rješenje, zbog toga što u prvoj jednadžbi piše da je zbroj dvaju brojeva jednak 6, a u drugoj nam piše da je zbroj istih tih dvaju brojeva jednak 8. Naime, uočite da i gore piše x plus y i dolje piše x plus y. Znači, radi se o istom izrazu, s tim da u prvoj jednadžbi se tvrdi da je taj izraz jednak 6, a u drugoj da je taj isti izraz jednak 8. Pa onda je pitanje čemu je jednak x plus y, da li 6 ili 8? Ne može biti istovremeno jednak i 6 i 8. Evo, po tome se u ovom sustavu odmah vidi da ovaj sustav nema rješenje. U B primjeru imamo sustav x plus y jednako je 6 i 2x plus 2y jednako je 16. Pa ovdje se opet dosta lako vidi da je ovo nemoguć sustav, to jest da neće imati rješenje. I to po čemu? Pa po tome što ako malo pažljivije pogledamo lijeve strane, vidimo da se u drugoj jednadžbi ova lijeva strana, to jest ovaj 2x plus 2y, dobivaju iz prve jednadžbe tako da i x i y pomnožim s 2. A ako ovu prvu jednadžbu pomnožim sa 2, što dobivam? X puta 2 je 2x plus y puta 2 je 2y i 6 puta 2 je 12. Dakle, sva rješenja koja su rješenja prve jednadžbe ujedno će biti i rješenja ove jednadžbe koju sam sad napisala, a ta jednadžba tvrdi da je 2x plus 2y jednako 12, za razliku od jednadžbe koja nam je zadana i koja tvrdi da je 2x plus 2y jednak 16. I sad ovdje opet imamo sličan problem kao u A primjeru. Dakle, ovo s lijeve strane
nam je isto, 2x plus 2y i 2x plus 2y, s tim da se u gornjoj jednadžbi tvrdi da je to jednako 16, a u donjoj da je to jednako 12. Pa nemoguće je znači da to istovremeno bude i 16 i 12, pa ovakav sustav nema rješenja, to jest to je nemoguć sustav. I evo još jednog primjera, 3x minus 4y jednako je minus 2 i druga jednadžba minus 9x jednako je minus 3 minus 12y. Naime, u ovom sustavu nije baš toliko očigledno da on neće imati rješenje, ali neće jer je zapravo napravljena slična stvar kao u ova prethodna dva primjera. Naime, iz ove prve jednadžbe možemo dobiti drugu tako da 3x i minus 4y pomnožimo sa minus 3. Dakle, kad 3x pomnožim s minus 3 dobivam minus 9x. Kad bih ovaj minus 4y pomnožila s minus 3 dobila bih plus 12y, s tim da je on prebačen na desnu stranu, pritom mu je promijenjen predznak, pa je to minus 12y. Znači, lijeva strana je pomnožena s minus 3, a desna strana nije. Da smo desnu stranu pomnožili s minus 3, dobili bi 6 i tu bi onda morao biti 6. Dakle, problem je isti kao i u B primjeru, samo ovdje nije toliko očigledno da se radi o nemogućem sustavu. Dobro, idemo sad pokazati kako izgleda kad nemoguć sustav krenemo rješavati metodom substitucije. Na koji problem naiđemo? Dakle, zadatak nam je da riješimo metodom substitucije sustav x plus y jednako je 6 i 2x plus 2y jednako je 16. Pa prvo ćemo iz jedne od ovih jednadžbi izraziti neku nepoznanicu. Pa evo, na primjer, iz prve jednadžbe idemo izraziti x. Dakle, prvo ću prepisati prvu jednadžbu. X plus y jednako je 6. Nakon toga x ostavljam na lijevoj strani, a sve drugo selim na desnu. 6 prepišem jer je bio na desnoj strani i ostaje, a y se seli s lijeve na desnu pa mijenja predznak, dakle bit će minus y. Sad mi ovdje piše da je x jednak 6 minus y, što znači da umjesto x-a mogu uvrstiti 6 minus y i to ću uvrstiti u drugu jednadžbu. Dakle, prepisujem ovaj 2, umjesto x-a uvrštavam 6 minus y, znači puta 6 minus y. I dalje prepisujem plus 2 jednako je 16. Plus 2y jednako je 16. Sad smo dobili jednadžbu koja ima jednu nepoznanicu i to je nepoznanica y. Idemo ju riješiti. 2 množimo sa svakim u zagradi. 2 puta 6 je 12. 2 puta minus y je minus 2y. Dalje prepisujem plus 2y jednako je 16. Sad ćemo prebaciti nepoznanice na lijevu stranu, a poznanice na desnu. Nepoznanice su već bile na lijevoj strani, pa ih samo prepišem. Znači, minus 2y plus 2y jednako je. A na desnoj strani je bio 16, njega samo prepišem, a 12 se seli s lijeve na desnu, pa mijenja predznak, znači bit će minus 12. I sad trebamo zbrojiti nepoznanice na lijevoj strani, poznanice na desnoj. Kad zbrajamo nepoznanice, minus 2y plus 2y, oni se ponište. To se ne događa u onim sustavima koji nisu nemogući niti neodređeni. Pa da vidimo što ćemo sad. Dakle, minus 2y plus 2y, kao što sam već rekla, oni se ponište. E sad, to što dobivam od njih mogu napisati na dva načina. Jedan je da jednostavno napišem da je to nula, a drugi je da napišem da je to 0y. Pa evo, pokazat ću na oba načina što dalje. Dakle, ako za ovu lijevu stranu zapišem da je to jednako nuli, ajmo nastaviti što imamo dalje od toga. Prepišem jednako i 16 minus 12 je 4. A ako umjesto nule ovdje napišem 0y, dalje ću opet prepisati jednako je 16 minus 12 je 4. Da vidimo što u ovom prvom slučaju. Ako sam napisala 0 je jednako 4, uočimo da ovo više nije jednadžba, dakle nema nepoznanice, nego ovo je jednostavno jednakost. Međutim, ta jednakost nije istinita. Nula nije jednaka broju 4. Znači, ovo je zapravo jednakost koja laže, koja nije istinita jednakost i matematičari tu kažu da smo naišli na kontradikciju. Oznak za kontradikciju je ova strelica prema dolje, kao munja prema dolje. Znači, naišli smo na nešto što ne vrijedi.
što je nemoguće. I od tuda zaključujemo da nešto s ovim početnim sustavom nije bilo u redu, to jest koje ja god brojeve uvrstila u sustav, nešto neće valjati. Taj sustav neće biti zadovoljen. Dakle, kad dođemo do ovakve jednakosti koja je zapravo lažna jednakost, možemo zaključiti da se radi o nemogućem sustavu, to jest o sustavu kojeg je nemoguće riješiti i možemo napisati dakle, da taj sustav nema rješenja. A ako smo umjesto ovog 0 jednako 4 zapisali ovo 0y jednako je 4, do kojeg zaključka tu dolazimo? Pa ovdje se zapravo pitamo 0 puta koji broj je jednako 4. Pa 0 puta bilo koji broj će uvijek biti 0. Nikad neće biti 4. To onda znači da koji god je broj ovdje uvrstila za y, jednakost nikad neće vrijediti. To jest ne postoji y koji zadovoljava ovu jednadžbu. Pa onda neće postojati niti uređeni par xy koji zadovoljava tu jednadžbu ili koji zadovoljava početni sustav. I ovdje opet dolazimo do zaključka da smo došli do nekakve kontradikcije, to jest do nečega što je nemoguće ispuniti, jer ne postoji takav y koji će zadovoljiti ovu jednakost. Možda ćete ovdje pokušati krenuti sa onom kosom crtom i dijeljenjem, jer inače kad imamo recimo jednadžbu 2y jednako je 4, što tu radimo? Kosa crta dijelimo sa 2. Možemo li to i ovdje napraviti? S čim ćemo tu dijeliti? Znači kosa crta i dijelimo sa nulom. E, a znamo da se sa nulom ne može dijeliti, pa tu opet onda dolazimo do nekakve kontradikcije, znači krenuli smo raditi nešto što se ne može. U svakom slučaju, znači kako god krenete od ove jednadžbe nadalje, sve što pokušate dovodi do toga da sustav nema rješenja, jer dolazimo do nečeg što je nemoguće ispuniti. Evo, na taj način, kad primijenite metodu supstitucije, prepoznajete da se radi o sustavu koji nema rješenja, to jest da se radi o nemogućem sustavu. Idemo sad vidjeti što se dogodi ako takav sustav rješavamo metodom suprotnih koeficijenata. Evo, sad nam je zadatak da isti taj sustav riješimo metodom suprotnih koeficijenata. Pa kao što znamo, prvo si moramo uz neku od nepoznanica namjestiti suprotne koeficijente. Ovdje niti uz x, niti uz y. Za sad nemamo suprotne koeficijente jer tu je uz x 1, a dolje 2. Uz y opet gore imamo 1, dolje 2. Pa ovdje je očigledno da prvu jednadžbu moramo pomnožiti sa minus 2 da bismo bilo uz x dobili suprotni koeficijent, znači tu ću onda dobiti minus 2, bilo uz y. Pa idemo prvu jednadžbu pomnožiti s minus 2. X puta minus 2 je minus 2x, plus y puta minus 2 je minus 2y, jednako je. 6 puta minus 2 je minus 12. Donju jednadžbu ću samo prepisati, znači 2x plus 2y, jednako je 16. I time smo dobili novi sustav. E sad tu imamo suprotne koeficijente i uz x i uz y. Idemo ga zbrojiti, to jest idemo zbrojiti ove dvije jednadžbe. Minus 2x plus 2x se ponište, znači ništa ne ostaje od njih. Minus 2y plus 2y se isto ponište, znači ništa ne ostaje ni od njih. I došli smo do znaka jednako. E sad, nešto nam mora pisati tu s lijeve strane. Znači, iako se sve ovo poništilo, nešto moramo zapisati lijevo. E sad to možemo napisati na dva načina. Jedan je način da napišem jednostavno nulu, pošto se sve poništilo, tu je zaista i ostala nula. A drugi je način da tu napišem da imamo 0x plus 0y. Pa evo, pokazat ću oba načina do čega oni vode. Recimo da sad zapišemo ovako, 0x plus 0y, a desno imamo minus 12 plus 16 jednako je 4. I sad se ovdje pitamo koje brojeve mogu staviti za x i y, pa da vrijedi da je 0x plus 0y jednako je 4. Pa očigledno je da nikoji brojevi to ne mogu zadovoljiti, zato što koji god broj stavim umjesto x, 0 puta x će biti 0. Isto tako, koji god broj stavim umjesto y, 0 puta y će isto biti 0. I onda imam 0 plus 0, a to daje 0, što ne može biti jednako ovoj desnoj četvorci. Dakle, ovdje opet dolazimo do kontradikcije, to jest do neke jednakosti
koja zapravo nije jednakost jer 0 nije jednako 4. I odavde opet zaključujemo da ovaj sustav nema rješenja. I kao što sam već rekla, kad smo ovdje zbrajali x-eve s x-evima, y-ne s y-ima i zaključili da to daje nulu, mogli smo odmah napisati ovo 0 jednako je 4 i opet na isti način dolazimo do zaključka da se radi o kontradikciji i da sustav nema rješenja. Idemo još vidjeti do čega vodi grafička metoda. Evo, dakle, sad nam je zadatak da riješimo grafičkom metodom sustav x plus y jednako je 6 i x plus y jednako je 8. Grafička metoda se sastoji u tome da u koordinatnom sustavu prikažemo rješenja ovih jednadžbi. Pa ajmo prvo za ovu prvu jednadžbu vidjeti što je njen grafički prikaz. Kao što znamo, da bi našli grafički prikaz rješenja te jednadžbe, pronaći ćemo nekoliko uređenih parova koji zadovoljavaju tu jednadžbu. Ti parovi svi leže na istom pravcu, te kad nacrtamo taj pravac će predstavljati sva rješenja te jednadžbe. Pa ajmo vidjeti koja bi bila rješenja ove prve jednadžbe. Recimo, ako za x uzmem 1, koji pripadni y će zadovoljiti tu jednadžbu? 1 plus koji broj je 6? Pa to je broj 5. Znači, 1 plus 5 je 6. Ako za x uzmem 2 i uvrstimo to tu umjesto x-a, 2 plus koji broj je 6? Pa 2 plus 4 je 6. Pa onda recimo ako za x uzmem 3, 3 plus koji broj je 6? 3 plus 3 je 6. Pa recimo ako za x uzmem 6, 6 plus koji broj je 6? Pa 6 plus 0. I tako dalje. Idemo sad ucrtati te parove u koordinatni sustav. Dakle, prvo imam uređeni par 1, 5, on se nalazi ovdje. Zatim 2, 4, on je ovdje. Pa 3, 3 je tu. 6, 0 je tu. I idemo povući pravac kroz te točke. Evo ga. Dakle, ovaj pravac predstavlja jednadžbu x plus y jednako je 6. Idemo sad na isti način predstaviti i ovaj drugi pravac. Koja su njegova rješenja? Pa, na primjer, ako za x uzmem broj 1, ajmo uvrstiti umjesto x-a 1, 1 plus koji broj je 8? 1 plus 7 je 8, znači y je 7. Ako za x uzmem 2, 2 plus koji broj je 8? 2 plus 6 je 8. Ako za x uzmem 3, 3 plus koji broj je 8? 3 plus 5 je 8 i tako dalje. Idemo sad ucrtati te točke. Prvo imamo 1, 7, to je ovdje. 2, 6, to je ovdje. 3, 5, to je ovdje. Idemo povući pravac kroz te točke. Zapravo dovoljne su nam dvije točke za povući pravac. Treću sam uzela za kontrolu. Evo, i dakle ovaj pravac predstavlja jednadžbu x plus y jednako je 8, pa ćemo uz njega i napisati to. Znači x plus y jednako je 8. To jest sve točke s tog pravca imaju koordinate koje zadovoljavaju jednadžbu x plus y jednako je 8. E sad, kad smo rješavali one sustave koji su imali točno jedno rješenje, kako smo grafičkom metodom našli njihovo rješenje? Pa kad smo imali dva pravca u koordinatnom sustavu, obično se radilo recimo o pravcima koji su ovako položeni i onda rješenje tog sustava je upravo ova točka u kojoj se sjeku ti pravci, pa smo grafičkom metodom trebali očitati koordinate te točke. Ovdje bi to bilo 9, a y bi bio 6 cijelih nešto, oko 6,1/4. Na taj način se iščita rješenje sustava. Znači, to je točka u kojoj se pravci sjeku. A što je nama ovdje ispalo? Pa ispala su nam dva paralelna pravca, a paralelni pravci se nigdje ne sjeku. To znači da nemamo zajedničku točku koja će zadovoljiti i jednu i drugu jednadžbu, to jest koja će ležati i na jednom i na drugom pravcu. I na taj način se kod grafičkog rješavanja sustava prepoznaje da se radi o nemogućem sustavu. Idemo sad na neodređen sustav. Kao što smo već rekli, neodređen sustav je sustav čije rješenje nije određeno. Znači, sam naziv neodređen vam kaže da mu rješenje nije određeno.
To znači da taj sustav zapravo ima više rješenja, ima čak beskonačno mnogo rješenja, a naziv neodređen govori o tome da nemamo jednoznačno određeno rješenje, to jest da nemamo točno jedno određeno rješenje. U tom slučaju postoji beskonačno mnogo uređenih parova koji zadovoljavaju taj sustav, to jest postoji beskonačno mnogo rješenja. Međutim, to ne znači da su svi uređeni parovi rješenje i da bilo koji uređeni par možemo uzeti pa će to biti rješenje. Evo, vidjet ćemo na primjerima o čemu se tu radi. Pa na primjer, evo, pod A imamo sustav x plus y jednako je 6 i druga jednadžba opet x plus y jednako je 6. Pa znači ovo je kao da imamo samo jednu jednadžbu, kao da imamo samo x plus y jednako je 6, a drugu jednadžbu nismo niti zadali. I onda je zajedničko rješenje od te dvije jednadžbe isto ono koje je rješenje od jedne te jednadžbe, a kao što znamo, takva jednadžba ima beskonačno mnogo rješenja. Ajmo nabrojati nekoliko rješenja. Kao što smo već i malo prije imali kod onog grafičkog rješavanja sustava, za x uzmemo broj koji želimo, a pripadni y računamo tako da onda taj par zadovoljava jednadžbu. Pa na primjer, kad za x uzmemo 1, 1 plus koji broj je 6? Pa 1 plus 5 je 6. Ako za x uzmem 2, 2 plus koji broj je 6? Pa 2 plus 4 je 6. Možemo uzeti i negativne brojeve, na primjer minus 1. Znači, kad tu uvrstim minus 1 plus koji broj je 6? Pa minus 1 plus 7 je 6. Možemo uzeti, na primjer, 10. 10 plus koji broj je 6? Pa 10 plus minus 4 je 6. Možemo uzeti decimalne brojeve, na primjer 1,7. 1,7 plus koji broj je 6? Pa 1,7 plus 4,3 je 6 i tako dalje. Dakle, za x možemo uzeti koji god broj želimo, cijeli, dakle pozitivan, negativan, možemo uzeti razlomke, možemo decimalne brojeve, možemo mješovite brojeve. Znači, za x imamo beskonačno mnogo izbora, x može biti bilo koji od beskonačno mnogo brojeva, a onda pripadni y računamo tako da taj par zadovolji jednadžbu. I prema tome, taj sustav ima beskonačno mnogo rješenja. Evo još jednog primjera. Pod B imamo sustav x plus y jednako je 6 i druga jednadžba glasi 2x plus 2y jednako je 12. Možda već i sami uočavate kako se ova druga jednadžba dobije iz prve, pa tako da cijelu prvu jednadžbu pomnožimo s 2, to jest obje strane te jednadžbe množimo s 2. X puta 2 je 2x plus y puta 2 je plus 2y, 6 puta 2 je 12. E a kad iz neke jednadžbe na taj način dobijemo drugu jednadžbu, onda one imaju ista rješenja. A to opet znači da ovdje zapravo kao da imamo samo jednu jednadžbu, ajde recimo ovu gornju ću prepisati, jer je ona jednostavnija, x plus y jednako je 6 i to je zapravo isto kao i u A primjeru, to jest imamo beskonačno mnogo rješenja i to su ista ova rješenja koje smo vidjeli malo prije. C primjer. U C primjeru je malo složeniji sustav, ali isti je što kao i prije. Evo imamo jednadžbe 5x minus 2y jednako je 1 i minus 20x plus 8y jednako je minus 4. Kako se iz prve jednadžbe dobiva druga? Pa evo, ako usporedimo koeficijente uz x, ovaj 5 i minus 20, s čim se mora pomnožiti 5 da dobijemo minus 20, pa sa minus 4, da li množenjem minus 2 sa minus 4 dobivamo plus 8? Da. I da li množenjem jedinice sa minus 4 dobivamo minus 4? Da. To znači jednostavno da množenjem prve jednadžbe sa minus 4 dobivamo drugu jednadžbu, a to onda znači opet da te dvije jednadžbe imaju ista rješenja. I to onda opet znači da imamo zapravo samo jednu jednadžbu, recimo ovu gornju. Dakle, to je isto kao da rješavamo jednadžbu 5x minus 2y jednako je 1, a ovu drugu jednadžbu ne moramo ni razmatrati. Koja bi bila evo rješenja ove jednadžbe? Pa evo, na primjer, ako za x uzmemo 1, što ćemo sad? Uvrstimo tu 1 i računamo 5 puta 1 je 5. I sad 5 minus koji broj je 1? 5 minus, tu bi moralo biti 4, da vrijedi 5 minus 4 je 1. A da bi tu bilo 4, koliki mora biti y? 2 puta koji broj je 4? Pa 2 puta
2 je 4. Znači još jednom, zašto uređeni par 1, 2 ovdje zadovoljava? Zamislimo da tu piše 1 umjesto x-a, a tu da piše 2 umjesto y-a. I sad računam 5 puta 1 minus 2 puta 2 i moram provjeriti da li je to jednako 1. 5 puta 1 je 5, 2 puta 2 je 4 i onda onaj 5 minus ovaj 4 je 1. Znači to odgovara. Što ako za x uzmem 2? Onda imam ovdje račun 5 puta 2 je 10 i sad 10 minus koji broj će biti jednako 1? 10 minus 9 je jednako 1. Ako ovaj 2y mora biti 9, koliki je onda y? 2 puta koji broj je 9? Pa 2 puta 4,5 je 9, znači y je 4,5. Ako želite, uvrstite sami 2 umjesto x, 4,5 umjesto y, pa izračunajte da li je to jednako 1, a je. I na taj način možemo nastaviti, znači za x uzimati bilo koji broj, pa računati pripadni y, da dobijemo koji uređeni parovi zadovoljavaju ovu jednadžbu. I evo ovdje još imamo i d primjer. 5x minus 2y jednako je 1 i minus 2x jednako je minus 8y minus 4. Opet, na prvi pogled, baš ovdje nije očigledno da se radi o neodređenom sustavu, ali evo, usporedimo to sa C zadatkom, sa C primjerom. Prva jednadžba je ista, 5x minus 2y jednako je 1, a drugu sam dobila iz C primjera tako da sam ovaj minus 20x ostavila na lijevoj strani, a sve drugo stavila na desnu. I takvim izmjenama se opet dobivaju jednadžbe koje imaju jednaka rješenja. Ista rješenja, to su one takozvane ekvivalentne jednadžbe. Dakle, ovdje će opet rješenja biti ista kao i u C primjeru. Ali sam pokazala ovaj primjer da se vidi i jedan primjer u kojem nije očigledno, nije baš lako uočiti da se radi o neodređenom sustavu, a zapravo se radi. Dakle, u pozadini je to da ove dvije jednadžbe imaju ista rješenja. E sad idemo vidjeti što kad takve sustave krenemo rješavati metodom substitucije ili metodom suprotnih koeficijenata ili grafičkom metodom, kako ćemo kod tog rješavanja prepoznati da se radi o neodređenom sustavu. Pa evo, trebamo riješiti metodom substitucije sustav x plus y jednako je 6 i 2x plus 2y jednako je 12. Opet, prvo ćemo iz jedne jednadžbe izraziti neku nepoznanicu, pa evo recimo idemo iz prve jednadžbe izraziti x. Prvo ću prepisati tu jednadžbu, znači x plus y jednako je 6, zatim x ostavljam na lijevoj strani, sve ostalo ide na desnu, 6 prepisujem, ostaje na istoj strani, a y se seli pa mijenja predznak minus y. Sad mi ovdje piše da je x jednak 6 minus y, pa umjesto x-a mogu uvrstiti 6 minus y i to ću uvrstiti u drugu jednadžbu. Znači, prepisujem ovaj 2 i sad umjesto x-a uvrštavam 6 minus y, znači puta 6 minus y. Dalje prepisujem plus 2y i prepisujem jednako je 12. Sad ćemo 2 pomnožiti sa svakim u zagradi, 2 puta 6 je 12, 2 puta minus y je minus 2y, dalje prepisujemo plus 2y jednako je 12. Sad nepoznanice idu na lijevu stranu, to su minus 2y i plus 2y, poznanice na desnu. Lijevo dobivamo minus 2y plus 2y jednako je, a na desnoj strani ovaj 12 prepišem, a ovaj 12 se seli s lijeve strane na desnu pa mijenja predznak, znači minus 12. Sad idemo zbrojiti nepoznanice na lijevoj strani, poznanice na desnoj. I sad nam se događa da nam se nepoznanice poništavaju, slično kao i kod nemogućeg sustava. I sad taj minus 2y plus 2y opet mogu zapisati na dva načina kao što sam i tamo, pa pokazat ću oba. Jedan je da kod tog poništavanja jednostavno napišem nulu, a ovo drugo ću prepisati. Jednako je i izračunam 12 minus 12, to je 0 i to se poništilo. A drugi je način da za rezultat od minus 2y plus 2y ne pišem 0, nego napišem 0 puta y ili samo 0y, što je isto. Prepišem ovaj jednako i 12 minus 12 je 0. I sad što dobivam? U ovom lijevom slučaju dobila sam jednakost. Znači, više nije jednadžba, nemamo nepoznanice, nego smo baš dobili jednakost. Ali ovdje sad to nije neka lažna jednakost. Kod nemogućeg sustava smo, ako se sjećate, dobili ono 0 jednako 4. E, to je bila laž.
to nije bila istina jer 0 nije jednako 4. Međutim, ovo što smo sad tu dobili je 0 jednako 0, to je istina. Znači, došli smo do jedne jednakosti i pritom izgubili nepoznanice, što znači da koju god ja nepoznanicu uvrstila ovdje, to pričamo o nepoznanici y, jer smo nju imali u jednadžbi ovoj, znači koji god ja broj umjesto y uvrstila, doći ću do istinite jednakosti. 0 jednako 0, a to znači onda da bilo koji y zadovoljava tu jednadžbu. Dakle, zaključak je da koji god je y uzela, on će zadovoljiti ovu tu jednadžbu, a onda on može zadovoljiti i početni sustav. Međutim, što onda sa x-om, to ćemo reći malo kasnije. Uglavnom, kada dobijete, znači, jednakost u kojoj ste izgubili nepoznanicu, ali je istinita jednakost, to znači da bilo koji y može zadovoljiti tu jednakost. Ako gledamo ovo na desnoj strani, piše 0 puta y jednako je 0, znači pitamo se 0 puta koji broj je jednak 0. Pa odgovor je bilo koji broj. Koji god je broj tu stavila, 0 puta taj broj će biti uvijek jednako 0, jer je 0 puta bilo koji broj zaista uvijek jednak 0. Znači i lijevi i desni zapis nas vode do toga da bilo koji y zadovoljava ovu jednadžbu iz koje smo dobili taj zapis. E sada vidimo, a što je sa x-em? Znači, ako bilo koji y zadovoljava, što je sa x-em? Pa ovdje nam piše što je sa x-em. Znači, bilo koji y ja mogu staviti ovdje, a onda u skladu s ovom jednakošću ću izračunati pripadni x, da bih dobila uređeni par koji zadovoljava cijeli sustav. Naprimjer, ajmo sad nabrojati nekoliko rješenja. Rekli smo dakle da za y, uočimo tu da smo imali y, jel? Za y mogu uzeti bilo koji broj, pa ću sad onda, dakle, na drugom mjestu pisati bilo koji broj, recimo broj 1, jer znamo da ovaj drugi broj predstavlja y. I sad taj 1 uvrstim umjesto y ovdje i izračunam pripadni x. Znači, kad ja tu uvrstim broj 1, ovdje imam 6 minus 1, a 6 minus 1 je 5. Znači, pripadni x je 5. Dakle, uređeni par 5, 1 sigurno zadovoljava ovu jednadžbu. Ajmo provjeriti da li on zadovoljava i ove početne. Znači, kad za x uvrstim 5, za y 1, ovdje imam 5 plus 1, a to zaista je jednako 6. A kad ovdje za x uvrstim 5, a za y 1, imam račun 2 puta 5 plus 2 puta 1 i moram provjeriti da li je to 12. Pa da vidimo, 2 puta 5 je 10, 2 puta 1 je 2, onaj 10 plus 2 je zaista jednako 12. Dakle, uređeni par 5,1 zaista zadovoljava početni sustav. Ajmo još neki par naći. Rekli smo za y uzimam broj koji hoću, pa recimo da uzmem broj 2. I onda taj y uvrstim ovdje umjesto y, znači taj 2 uvrstim i računam 6 minus 2 je 4, znači x je jednak 4. Pa onda za y mogu uzeti opet bilo koji broj. Ajde recimo da uzmem negativan, minus 3. Ako za y tu uvrstim minus 3, onda imam 6 minus minus 3. Uočimo da su tu onda dva minusa. Jedan je iz ove jednadžbe, tu je minus, a drugi je jer je y minus 3. Znači, u biti imam 6 minus minus 3. Dva minusa daju plus, pa tu zapravo računam 6 plus 3, a to je 9. Kad uvrstimo 9 i minus 3 u početni sustav, dobivamo ovdje 9 plus minus 3, a to je jednako 6, a sami uvrstite u drugu jednadžbu i uvjerite se. I na ovaj način možemo nastaviti nabrajati beskonačno mnogo uređenih parova koji će zadovoljiti ovaj sustav. I dobro je ovdje napisati da sustav ima beskonačno mnogo rješenja ili da je to neodređen sustav. Idemo sad vidjeti što ćemo dobiti ako metodom suprotnih koeficijenata rješavamo ovakav sustav. Dakle, imamo sustav x plus y jednako je 6 i 2x plus 2y jednako je 12. Idemo ga riješiti metodom suprotnih koeficijenata. Uz x sad imamo koeficijente 1 i 2 i oni nisu suprotni. Uz y isto imamo 1 i 2, oni isto nisu suprotni, pa idemo prvo namjestiti suprotne koeficijente. Očigledno je da onda prvu jednadžbu moramo pomnožiti sa minus 2, a drugu ćemo samo prepisati. X puta minus 2 je minus 2x, plus y puta minus 2 je minus 2y,
6 puta minus 2 je minus 12. Drugu jednadžbu prepišem. 2x plus 2y jednako je 12. U kojem imamo suprotne koeficijente, čak ne samo uz x, nego i uz y. Onda sad idemo zbrojiti te dvije jednadžbe, to jest zbrojiti lijeve strane i zbrojiti desne strane. Minus 2x plus 2x se poništava, daje 0 ili 0x. Minus 2y plus 2y se isto poništava, što znači da nam na lijevoj strani jednostavno ostaje 0, ili to možemo zapisati kao 0x plus 0y. Pokazat ću to kasnije ako zapišemo na drugi način što tada dobivamo, to jest kako trebamo razmišljati. Znači, lijeva strana sve se poništi daje 0, a na desnoj strani minus 12 plus 12 pa isto daje 0. Dakle, slično kao i kod metode substitucije, sad smo došli do jednakosti. Dakle, ovo više nije jednadžba, nemamo nepoznanicu, nego smo došli do jednakosti, i to jednakosti koja je istinita. I to nam onda, kao i kod metode substitucije, govori da ovaj sustav ima beskonačno mnogo rješenja. Da smo ovo na lijevoj strani, kod zbrajanja, minus 2x plus 2x koji se ponište, zapisali kao 0x, i minus 2y plus 2y zapisali kao 0y, nakon toga bi imali ovaj jednako i minus 12 plus 12 je 0. Ovdje je opet pitanje koje brojeve mogu uvrstiti za x i y, pa da vrijedi da je 0 puta taj broj koji je umjesto x plus 0 puta ovaj broj koji je umjesto y jednako 0. Odgovor je da tu možemo uvrstiti bilo koje brojeve, jer šta god stavila za x, 0 puta taj broj će biti 0. Što god stavila za y, 0 puta taj broj će biti 0 i kad zbrojim 0 plus 0, to će biti 0. Znači, bilo koja dva broja to zadovoljavaju, pa opet zaključujemo da sustav ima beskonačno mnogo rješenja. Kako u ovom slučaju dobivamo ta rješenja? Pa opet kao i malo prije, bilo za x, bilo za y uzmemo neki broj, a onda onu drugu nepoznanicu računamo tako da zadovolji, evo na primjer, ovu početnu jednadžbu. Znači, za x mogu uzeti 1, pa uvrstim umjesto x 1 i vidim 1 plus koji broj je 6, pa to je broj 5. Pa onda za x mogu uzeti 2, pa uvrstim 2 plus koji broj je 6, pa 2 plus 4 je 6 i tako dalje. Idemo sad još vidjeti što dobivamo grafičkom metodom. Dakle, sad ovaj sustav trebamo riješiti grafičkom metodom. Idemo opet u koordinatnom sustavu, pomoću pravca prikazati ove dvije jednadžbe, pa vidjeti koji je presjek tih pravaca. Da bismo za prvu jednadžbu nacrtali pripadni pravac, trebamo naći barem dvije točke koje leže na tom pravcu. Pa dakle, ako na primjer za x uzmemo 1, 1 plus koji broj je 6, pa 1 plus 5 je 6. Dakle, jedna točka nam je uređeni par 1, 5. Idemo naći još jednu, recimo ako za x uzmemo 2, 2 plus koji broj je 6? 2 plus 4 je 6. To je uređeni par 2, 4. I očigledno mi je još, evo, uzet ću i treću točku. Ako za x uzmem 6, 6 plus koji broj je 6? 6 plus 0 je 6. To je ova tu točka, 6, 0. I tako dalje, možemo beskonačno mnogo uređenih parova takvih naći. Idemo povući pravac kroz ove točke. Dakle, taj pravac predstavlja rješenja ove prve jednadžbe, x plus y jednako je 6. Kad krenemo vidjeti koja su rješenja druge jednadžbe, evo, kad za x uzmem 1, znači tu uvrštavam 1, 2 puta 1 je 2, 2 plus koji broj je 12? 2 plus 10 je 12. Znači, ovaj 2y mora biti 10, a da bi 2y bio 10, koliki mora biti y? Pa y mora biti 5, jer je 2 puta 5 10. Znači, y je 5. I sad uočite da smo time dobili istu točku koju smo i tu malo prije imali za onaj prvi pravac. Znači, točka 1, 5, to je, evo sad ću crvenom bojom označiti, to je ova tu točka. Onda dalje, ako za x uzmem 2, znači tu uvrštavam 2, imam 2 puta 2 je 4, ovaj umnožak je 4, 4 plus koji broj je 12? 4 plus 8 je 12, znači ovaj 2y mora biti 8. Da bi 2y bio 8, koliki mora biti y?
y mora biti 4, 2 puta 4 je 8. Dakle, pripadni y je onda 4. I uočimo da je to isti ovaj uređeni par koji smo imali i malo prije, 2, 4. Dakle, on se nalazi ovdje. I sad je očigledno kad nacrtam pravac kroz te dvije točke, ovdje možemo naravno nastaviti, ali nema ni potrebe, kad nacrtamo pravac kroz te dvije točke, to će biti isti ovaj pravac. Dakle, isti taj pravac predstavlja rješenja i ove druge jednadžbe, 2x plus 2y jednako je 12. I sad se prisjetimo da kad imamo pravce koji predstavljaju rješenja nekih jednadžbi, kako dobivamo rješenje sustava? Pa dobivamo ga tamo gdje se ta dva pravca sjeku, pa iščitamo koordinate te točke. E, a u kojoj točki se ova dva pravca sjeku? Pa oni se ne sjeku u jednoj točki, nego sve točke s tog pravca su ujedno zajedničke, što znači sve točke s tog pravca su zajednička rješenja obiju jednadžbi, to jest sve te točke su rješenja ovog sustava. I time se opet vidi da taj sustav ima beskonačno mnogo rješenja, jer sve točke s tog pravca ga zadovoljavaju. Ovdje je zgodno i vidjeti ono što sam naglasila na početku videa, da nisu svi uređeni parovi onda rješenje tog sustava. Naprimjer, ako tu uzmemo točku 9, 4, ona ne leži na ovom pravcu, znači ona nije rješenje tog sustava, iako sustav inače ima beskonačno mnogo rješenja. Znači sve točke koje su izvan tog pravca, one nisu rješenja. A sve koje jesu na pravcu, one jesu rješenja. I tih koje jesu rješenja ima beskonačno mnogo, jer pravac ima beskonačno mnogo točaka, a i ovih koji su izvan, dakle koji nisu rješenja, njih isto ima beskonačno mnogo. No dobro, evo, time smo objasnili neodređen i nemoguć sustav. Ako vam je video bio koristan, lajkajte ga i pretplatite se na moj kanal. Lijepi pozdrav svima!